Učimo o poplavama i čuvamo naš okoliš. Jeste li znali? Ponekad kada pada mnogo kiše, voda može ispuniti zemlju i uzrokovati poplave. Poplave su kada se voda proširi i pokrije područja koja su obično suha. Poplave se mogu dogoditi u blizini rijeka, jezera ili čak u gradovima gdje ima puno betona, a nema dovoljno mjesta za odlazak vode. Kada se pojave, poplave mogu oštetiti domove, ceste, pa čak i ozlijediti ljude i životinje. Ali pogodite šta, brigom o našem okolišu možemo pomoći u sprečavanju poplava. Kada na tlo bacamo smeće, poput plastičnih vrećica i boca, može začepiti odvode i rijeke. To otežava oticanje vode kada pada kiša i može uzrokovati poplave. Dakle, šta možemo učiniti da naš okoliš bude siguran i spriječimo poplave? Možemo početi tako što nećemo bacati smeće i uvijek stavljati svoje smeće na pravo mjesto, poput kante za smeće ili kante za recikliranje. Također, možemo saditi drveće i praviti zelene površine kako bismo pomogli zemlji da apsorbira kišnicu i tako spriječiti poplave. Radeći zajedno i brinući se o našem okolišu, možemo pomoći u zaštiti naših zajednica od poplava i imati čišću, zdraviju planetu na kojoj će svi uživati. Učinimo svoj dio zaštite našeg okoliša i sprečavanja poplava.